Onda govorimo o nečemu što mi je jako blisko. Varaždin, Međimurje, sad to volim, ali to mi je bilo sve malo dalje. I gledam kako ovaj kraj napreduje. Kako se mijenja, kako je od jednog prostora koji je uvijek bio radan, sklon, poštenom radu. Kad to kažete poštenom radu, treba biti oprezan, jer će se netko drugi tu prepoznat kao neprozvan, dakle, ispada da negdje drugi ljudi ne rade pošteno. Ili da ne rade, ili da rade, ali rade nepošteno. Ali Zagorje, da, tu je bilo industrije sa relativno niskom dodanom vrijednošću, žene, radilo se teško za male plaće. Ceste su već tada bile pune biciklina koje su vozile žene, to smo vidjeli kao oblik emancipacije. Jer recimo u krajevima odakle su moji, žena na biciklu je vrsta demona. To je trebalo društvo se prilagođavati godinama da se to prestane smatrati oblikom nastranosti. To je Zagorje, ne? I žene su, mogu reći, bile vrlo stabilne na biciklima za razliku od muškaraca. Vrlo stabilni od vozača.